Desetogodišnjom globalnom kampanjom Make Road Safe, u koju su se uz Ministarstvo unutarnjih poslova uključili Hrvatski autoklub i Hrvatski auto i karting savez, nastoji se smanjiti broj nesreća na prometnicama. Dio ove akcije je i biznis VIP Kup, natjecanje u kojem sudjeluju domaći oktanski veterani, ali i poznati gospodarstvenici koji su na taj način odlučili podržati UN-ovu kampanju. Svi oni okupili su se prošle nedjelje ispred zgrade Zagrebačkog poglavarstva, gdje je održana utrka autoslaloma u povodu 65. obljetnice osnutka auto i karting kluba Zanatlija. Dakle, želimo se utrkivati, želimo se baviti oktanskim sportovima, želimo se natjecati, ali kroz sva ta natjecanja naravno želimo skrenuti pažnju ne samo mladim vozačima, nego općenito svim sudionicima u prometu na cestama, da bi bilo više nego poželjno povećanu brzinu ili utrkivanje ipak smjestiti na lokacije koje imaju regulirane uvjete, da li je to grobnik, da li je to reli ili brdska utrka, ali gdje je zatvorena cesta. Autoslalom je jedna od najboljih automobilskih disciplina za edukaciju vozača svih uzrasta, a troškovi natjecanja znatno su niži nego u drugim granama autosporta. Ovo što mi tu prikazujemo možda izgleda jednostavno, ali je dosta zahtjevno to sve skupa izvesti. I to jednostavno uči vozače o različitim ponašanjima automobila u različitim situacijama. Mi tu ne radimo to zato da bi ti vozači ili da odgajamo svjetske prvake, nego jednostavno da kroz svoj hobi vozači i vozačice nauče voziti. BMW je predstavio sedmu generaciju popularne petice koja će, kako smo i naviknuli, postaviti nove standarde među automobilima više srednje klase. Nova serija 5 narasla je u svim smjerovima, istodobno zadržavši prepoznatljivu liniju, čiji će vanjski izgled sigurno zadovoljiti kupce koji traže spoj dozirane agresivnosti i elegancije. Povećanje dimenzija najviše će se osjetiti u putničkoj kabini, koju karakterizira veća ponuda prostora, ponajprije na stražnjoj klupi, te poslovično visoka kvaliteta izrade i opremljenosti. Sukladno očekivanjima, popis ugrađenih naprednih sustava koji brinu o sigurnosti i udobnosti putnika uistinu je spektakularan. Nova petica razvijena je na modificiranoj platformi serije 7, čije je omogućeno smanjenje ukupne mase vozila. Kupci će u početku moći birati između 4 turbomotora nove generacije, 2 benzinca i 2 dizela. Svi modeli trebali bi prema najavama ponuditi još nižu potrošnju goriva, no prave stvari na tom polju tek nas očekuju, jer je BMW najavio skoro predstavljanje hibridne izvedbe s kombiniranim benzinsko-električnim motorom i mješovitom potrošnjom od samo 2 litre na 100 km. Druga krajnost trebao bi biti model s benzinskim V8 agregatom od 450 konjskih snaga, a potom i novi M5, koje možemo očekivati tijekom sljedeće godine.